Pozdrav. Vjerojatno je većina vas čula da je prošli tjedan u promet puštena državna cesta D403 od Luke Rijeka do čvora Škurinje. S obzirom da sam već imao jedan video o tijeku izgradnje ovog projekta, dovršit ćemo priču s ovim novim videom. Riječ je o dosad najskupljoj cesti u Hrvatskoj kada gledamo cijenu po kilometru. Ukupno je izgrađeno oko 3,5 km prometnica, a 1 km stajao je gotovo 22 milijuna eura. 85% ukupne vrijednosti projekta sufinancirano je iz europskih fondova. Ova nova prometnica spaja zapadni dio Riječke luke i Riječku obilaznicu, odnosno autocestu A7 na čvoru Škurinje, čime se luka izravno povezuje s hrvatskom mrežom autocesta. Osim toga, s novom cestom su povezane ulice Milutina Barača i Zvonimirova. D403 prolazi kroz naseljeno gradsko područje na čijoj se trasi nalazi više složenih objekata. Trasa započinje na čvoru Škurinje, gdje je na južnoj strani čvora izgrađen kružni tok s pomoćnim trakama za skretanje u desno. Nakon kružnog toka, 4 trake prometnice postaju 3 trake, jedna u smjeru luke te dvije u smjeru čvora Škurinje. U zavoju slijedi ulazak u tunel Podmurvice dužine 1253 metra, koji ima 3 trake, proteže se ispod gradskih naselja i jedinstveni je u Hrvatskoj. Na izlazu iz tunela je još jedan kružni tok. Jedan krak ceste tako vodi prema Zvonimirovoj ulici, a drugi prema terminalu. Na kraku prema Zvonimirovoj se nalazi vijadukt Mlaka dužine 144 metra. Križanje sa Zvonimirovom je također rekonstruirano. Drugi krak od kružnog toka prema terminalu prvo dolazi do Račvanja gdje se ravno ide prema terminalu, a silazne i uzlazne rampe su spojene na ulicu Milutina Barača. Cesta pritom prolazi ispod željezničke pruge, a dio ceste prema terminalu dolazi na vijadukt Piopi, dužine 316 metara. Nakon zavojitog vijadukta cesta silazi do razine mora sa spojem na kontejnerski terminal Zagrebačka obala. Investitor su Hrvatske ceste, a izvođači radova su bili hrvatski GP Krk, bosansko-hercegovački Euroasfalt i slovenski Kolektor. Projekt izgradnje D403 je započeo 2020. godine. Hrvatske ceste su potpisale ugovor 18. lipnja 2020. godine sa zajednicom izvođača radova, dok su izvođači službeno uvedeni u posao 4. rujna iste godine. Početak radova je obilježilo uklanjanje i rušenje 70 manjih stambenih i većih gospodarskih objekata preostalih od izvlaštenja zemljišta. Radovi su se nastavili s probijanjem tunela Podmurvice te izgradnju vijadukata i potpornih zidova. Tunel Podmurvice je probijen 4. veljače 2022. godine, mjesec i pol dana prije roka. Iskop tunela se izvodio primjenom novoaustrijske tunelske metode. Završetak radova je bio planiran krajem lipnja 2023. no rok je probijen za nešto više od 3,5 mjeseca, što i nije tako strašno u odnosu na neke druge cestovne projekte u državi. D403 je službeno otvorena za promet 18. listopada. Da bi se u potpunosti shvatila potreba jedne ovakve prometnice u gradu kao što je Rijeka, treba gledati širu sliku, ali i budućnost. Otvaranjem za promet ove nove ceste, Riječka luka je jednostavnom vezom kroz grad povezana ne samo s autocestom A7, već i šire gledano sa transeuropskom prometnom mrežom TNT. Time se prije svega osigurava lakši cestovni transport iz i prema luci, što će posebice doći do izražaja kada planirano 2025. s radom započne novi kontejnerski terminal na Zagrebačkoj obali. Nakon otvaranja uslijedile su kritike zbog čvora Škurinje, koje nije na vrijeme adekvatno riješeno na sjevernoj strani čvora, prije realiziranja ove nove ceste. Radi se o priključivanju prema ovoj novoj cesti s obilaznice iz smjera Zagreba, te silazak s nove ceste u smjeru Pule. Zbog toga se mora produžiti oko 400 metara do rotora na Osječkoj ulici i vratiti se nazad za ispravno uključivanje i isključivanje. Objavljeno je da će što prije biti omogućeno skretanje prema i sa nove ceste na tom problematičnom križanju na sjevernoj strani čvora Škurinje, a za trajno rješenje će biti izgrađeni kružni tokovi. Detaljnije o tome je pisao Novi list ako nekoga zanima. To bi bilo to za ovu temu. Do sljedećeg videa, pozdrav!